Na Pulskom forumu sinoć je održana druga večer ovogodišnjeg 55. izdanja popularnog festivala MIK, Melodije Istre i Kvarnera, na kojoj je slavio Fažanac Erik Balija. Donosimo atmosferu sa Pulskog foruma. Pula je bila prvi grad izvan Rijeke u kojem je održan MIK davne 1966. A prije 26 godina u najvećem istarskom gradu održana je i prva večer nakon njegovog obnavljanja. Stoga je festivalsku dobrodošlicu sudionicima karavane poželio pulski gradonačelnik. I mislim da doista možemo reći da smo najbolja publika koja voli domaću besidu, voli čakavicu, voli našu tradiciju i da toga svi skupa trebamo držati. Pa pozdravimo još jednom MIK-ovce u Puli. Publika pulska je fantastična. Znamo kad smo na novom MIK-u krenuli na portarati i kad se publika ostajala do zadnje točke, do zadnjeg daha, svi su rekli publika odmah, obično se na Puli raziđe nakon određenog vremena. Kad smo vidjeli koliko prihvaćaju i koliko fali topla čakavska domaća beseda Puli, onda je za nas Pula uvijek jedna prava ishodnična točka i cilj da smo uvijek tu. Ovogodišnje izdanje festivala, prema riječima njegovog umjetničkog direktora, puno je svježih snaga i novih glazbenih ideja, sa stilovima od retro izdanja festivala do novih glazbenih izričaja. Jedna od novih glazbenih snaga koja ove godine treći puta nastupa na MIK-u je Pazinjanka Nina Fakin. Zapravo priznanje i najdraže bi bilo kad bi ja vidjela da ljudi prihvate pjesmu. Bez obzira na plasman, mislim da je najbitnije da se ljudima svidi, da ljude povede pjesma i to je nešto što je pjevača može najviše veseliti. Kako je nastala skladba za nastup na MIK-u? Pa skladba je nastala nekako spontano. Ja sam inače po karakteru tako vesela, mali uražitelj, pravi Fakin. Tako da bila je neka želja da bude tema nešto veselo, ljetno. Tako da smo došli na ideju, ja i moji autori Andrej Baša i Robert Pilapić, da bi moglo biti nešto u mojem karakteru, tako je nastalo Lipolito. Joso Gutorac sa skladbom Primorska arija otvorio je festivalsku večer u Puli, a dan prije pobjedio u Rijeci. Među publikom koja je ispunila gledalište bili su i glazbenici. Svi izvođači su vrsni, ko će biti prvi, drugi, treći, a prepustimo publici, je li tako? Pa tako je, no, jako nam je drago normalno da je MIK u Puli, puno publike, odlični izvođači, evo upravo imamo i direktor Andrej Bašu, tamo došli smo ga pozdraviti, podržati sve te izvođače i tako malo da se razonodimo, da gledamo i navijamo. Evo sad ćemo mi nešto pjevati za MIK. Jedno što da pjevati? Che facciamo questa sera, a bo ama, andiamo a cantare, andiamo a volare, a bo ama. Nakon 20 oslušanih skladbi u izvedbi ukupno 50 izvođača, pulska publika svojim je glasovima odlučila da je treće mjesto osvojio Daniel Moscarda sa skladbom Ne tribaš spati sama, drugo mjesto pripalo je Gianluca Draguzetu sa skladbom Lipša su njena oka 2, koja je osvojila 92 glasa, dok je s 239 glasova uvjerljivo slavio Fažanac Erik Balija sa skladbom Mojoj Istrijanki. U ukupnom plasmanu Erik Balija vodi sa 48 bodova, drugi je Joso Butorac sa 43, dok je treća Klapa Tić s 31 bodom. Večeras je MIK-ova karavana u Kastvu. Ajmo to i dokazati čisto zagrijavanjem, veliki pljesak.